Krugoval. Više od glazbe. Mi namjerno nismo zvali nešto puno gosti, da budemo iskreni, jer ne bi potrebe. Oni koji nam trebaju su tu, prema tome mislim da su i najbitniji da nas poprate i financijski, a i malo propagandno, da tako kažem, da ova naša sportska udruga malo stekne i nekakvu popularnost u gradu. Moram istaći da je u godini za nas bila izuzetno teško normalno funkcionirati i zadovoljiti sve potrebe naših udruga. Pa su neko od njih jedna spojili kraj s krajem da bi ostali na natjecanju. U 2010. godini dobili smo dvije nove sportske udruge, a to su Atletski klub Garešnica i škola rukometa Garešnica. Pitanje je vezano za te barne dotacije. Ne znam kojom je to odlukom donešeno, da se pomaže, ne znam, dobrim klubima u prošlom travu. Zašto i drugi klubovima koji nemaju prošlom travu, imaju neke druge službe? Ne mogu iz tih varnih troška dobiti nekakva sredstva. Ne, stvarno, kad vidim da kako je to, šta je to i zašto se dobijali ti novci, ja znam da bi možda koji nisu nogometni imali takve kritične troška, mislim da bi oni trebali doći možda da ja dam najbolje objašnjenje, najbolje zbog toga. Dakle, to je praksa koja je na snazi već nekakvih, bila na snazi nekakvih, pa, 5-6 godina, možda i 8 godina, dakle, a revizija kad je bila kod nas tijekom 2010. godina u gradu, rekla nam je da sve sufinanciranje, odnosno financiranje sporta na bilo koji način ide preko sportske zajednice. Dakle, svi ugovori, odnosno sporazumi koji je pojedini mjesni odbor potpisivao sa gradom Garešnica, isto tako i sa pojedinim vatrogascima ili nogometašima u tim dakle, svim mjestima, tipa Veliki Krašijan, tipa Dišnik, tipa Veliko Vukovje, da sad ne nabrajam sve ostale, dakle, koji su godinama prije dakle, bili. Znači su rekli da ta sva sredstva prvo je bila ideja da se to zapravo totalno ukine jer oni zapravo ne bi smijeli to niko osjetiti, ali sam ja objasnio da je to na taj način ti koji preživljavaju, jer inače ne bi imali uopće dovoljno novaca znači, za preživljavanje. Onda kad sam im to objasnio, onda su rekli, ajde dobro, nek to sve ide preko sportske zajednice. Zato su svi novci u jednom trenutku godine, dakle ne tamo u kolovozu, prestali ići direktno dotacije na klubove, kako je to bilo u našoj praksi posljednjih 10 godina, nego su išli preko sportske zajednice. Dakle, taj vanredna dotacija grada prošle godine dakle bila, a ove godine neće biti, će sad sredstva ići direktno preko sportske zajednice. Transfer, dakle ide preko sportske zajednice. Uz popratni dopis se kaže, ne znam, nogometni klub Radnički iz Velikog Vukovja, predsjednik mjesnog odbora je napisao da tamo je bilo pokušeno 4 puta, sukladno broju gošnji koji je u ovoj godini u sporazumu dakle, dogovoren, to je to. A svaki mjesni odbor odlučuje ko će u njegovom mjesnom odboru kositi ili neko osim dakle, te površine. To je praksa koja je na snazi već. Znači, isključivo za košenje? Košenje, uređenje, uređenje mjesta. Odlučuje mjesni odbor. Evo. I praksa već kažem 10 godina, samo što sad je prebačeno transferiranje direktno preko zajednice, ne više direktno. To je cijela priča. To bi trebalo recimo znati i ovoga i Neven, jer oni su tako u malo prošli jam imati tu situaciju. To bi znao. Koliko ima površine, toliko dobijete. Samo ću još reći ovdje će sad uskoro dići ekipa koja će obiti sve dakle, mjesne odmore, sve površine koje se kose, evidentirati površinski i ujednačiti sve površine u gradu u smislu, odnosno na svim mjestima, u smislu broja košenja, količine, dakle, kvadrature i iznosa koji se mora malo drugačije izračunati, jer ispada da neki su malo povlašteniji u odnosu na neke. Dakle, moramo biti malo precizniji i pošteniji u tom cijelom priču. Evo, to je to. Na temelju članka 51 statuta Sportske zajednice Garešnica, Izvršni odbor zajednice na svojoj sjednici održanoj 17.12.2010. godine donio je odluku. Najbolji sportašem grada za 2010. godinu proglašava se Siniša Vacek, član nogometnog kluba Garešnica. Najboljom školskom ekipom grada za 2010. godinu proglašava se nogometni klub Brestovac iz Garešničkog Brestovca.
3. Najboljim športskim djelatnikom grada u 2010. godini proglašava se Vlado Vuklić, član nogometnog kluba Garš iz Garšnice. I posebno priznanje za dugogodišnji rad i iznimnom doprinosu promicanju športa u gradu Garšnica dodijelio se Željko Duković iz Garšnice. Ne leđa, ne leđa, lijepo se strani malo. Miješak malo mladu. Evo